Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon više od 2 mjeseca završilo je Osječko ljeto kulture, jedna od najvažnijih kulturnih manifestacija u Slavoniji i Baranji. Predstave, izložbe, koncerti i druga događanja rezultirala su najposjećenijim ljetom kulture u povijesti, a sinoć je sve završilo spektakularnim nastupom Budimpeštanskog romskog orkestra 100 violina. Velikim pljeskom brojna osječka publika pozdravila je Budimpeštanski romski orkestar, kod nas poznati po nadimku Orkestar 100 violina, koji su zatvorili Osječko ljeto kulture. Programa od predstava, izložbi, koncerata i drugih organizirano je u 65 dana dugog Osječkog ljeta kulture. Građani i drugi posjetitelji odlično su prihvatili ponuđeno i ovogodišnje ljeto kulture učinili najposjećenijim u povijesti. Na ovom mjestu smo 28. lipnja otvorili Osječko ljeto kulture s 4 tenora. Večeras ćemo ga ispratiti i zatvoriti s mađarskim orkestrom 100 violina. No ono što želim najaviti ovim putem, dakle i naglasiti, kako ćemo u ovoj godini imati i bogatu jesen kulture koja će započeti već 27. rujna otvaranjem nove koncertne dvorane Franjo Krežma u Osijeku, prve namjenski građene koncertne dvorane u našemu gradu. Dakle, to je iznimno važan događaj, nešto što se zaista gradi i događa jednom u 100 godina u nekom gradu. Također želim naglasiti kako smo primjerice ove godine izdvojili čak 2,3 milijuna eura više za kulturu. Ukupno grad tako izdvaja gotovo 6 milijuna eura za kulturu. Imamo tu rekordna ulaganja, također kada govorimo o ulaganju u infrastrukturu, prvenstveno evo u novu koncertnu dvoranu, to porezne obveznike, građane grada Osijeka nije koštalo ništa, dakle 0 eurocenta, sredstva su iz EU fondova i sredstva Vlade Republike Hrvatske, tako da evo i to nešto što nam je drago uvijek kada možemo financirati važne infrastrukturne projekte, ovaj puta u kulturi, vanjskim sredstvima, dakle da ne trošimo novce svojih poreznih obveznika. I na kraju ovo Osječko ljeto kulture mislim da je bilo najposjećenije do sada, najveći interes, što mi je posebno drago, i evo vjerujem da i sljedeće godine na jubilarnom 25. Osječkom ljeto kulture ćemo imati još bogatiji program i još više posjeta. Uz brojne infrastrukturne projekte koje se događaju u gradu Osijeku, važno je da imamo i manifestacije, važno je da i ovakve kulturne događanja budu na visokom nivou. Kao perjanica istoka Hrvatske, Osijek je to zaslužio, ali na neki način je opravdao sa svime ovime što je učinjeno. A organizatori su poručili kako je najveći uspjeh ovogodišnjeg Osječkog ljeta kulture posjećenost i raznolikost kulturnih programa. Osijek je sinoć živio punim plućima, što je bilo vidljivo i na zatvaranju Osječkog ljeta kulture, danima piva i Osječkoj ljetnoj noći posljednjoj ove godine. Na glavnom trgu plesalo se na hitove iz 1980. godina, a oživio je ponovno korzo kao i promenada. Kao i prethodnih osječkih ljetnih noći, promenada je bila puna građana svih dobi koji su uživali u ambijentu ili šetajući i razgledavajući ponudu na štandovima ili primjerice u neizbježnoj ponudi langošica. Osječka ljetna noć uvijek je hit i pun pogodak za građane. Pa super je sve, ba, da bude češće, mislim. I tokom godine može biti nekakva jesenska noć. Jeste bili se danas, jeste samo tu ili ste se šetali okolo? Pa promenada, bili smo na utvrđi, na koncertu s violina i super. Evo, kažu baš danas i preko je su dani piva, baš grad večera živi. Baš, u Osijeku ili se puno toga događa odjednom ili se ništa ne događa, ali bolje kad se događa, svaka čast. Isto što je prijateljica, isto tako. Lijepo je, fino je, uživaju i stari i mladi, ima za svakog po nešto.
Lijepo je vidjeti malo tako grad pun nekada. Je, je, lijepo je vidjeti sigurno, normalno. Da se svi muvamo i sjetimo malo. I mi da se sjetimo isto svojih mladih dana, da. Mlađima kažete malo što je Korza bio nekad. Da, da, lijepo, lijepo, da. Uživamo. Idete samo po promenadi ili ste bili negdje još malo? Ne, ne, obišli smo cijeli krug. Osječanka sam, ovo me jako raduje. Bila sam na prvoj Osječkoj ljetnoj noći. Evo, slučajno se desilo da sam i na ovoj posljednjoj ove godine i baš sam sretna. Na glavnom trgu Ante Starčevića uživalo se i plesalo u zvuke 1980-ih godina. Sva ovogodišnja izdanja Ljetne noći pokazala su, kao što i građani kažu, da bi ovakvih događaja trebalo biti organizirano i tijekom godine. Večer je sinoć u Osijeku dodatno obogatio light show na Pješačkom mostu. Građani su tako konačno dočekali novu rasvjetu koja je postavljena godinu dana od završetka obnove mosta. Je li se čekanje isplatilo? Pogledajmo u prilogu. Vidi Miksa! Vidi most! Vidi most! A nakon light showa u kojemu je pokazano što može nova rasvjeta na Osječkom mostu, zasvjetljio je u bojama Osijeka. Vjerujem da smo svi s nestrpljenjem čekali da naš jedan od simbola grada, naš pješački ili kako ga volimo nazivati, Bijeli most zasvjetli kao što je i danas zasvjetlio. Godinu dana nakon njegove temeljite obnove i rekonstrukcije koja je koštala 1,5 milijuna eura, koja je uključivala izmjenu čelične i betonske konstrukcije, danas imamo i situaciju da smo i dekorativnu rasvjetu zamijenili. Istaknuo je gradonačelnik Radić kako stručnjaci smatraju da je most danas nakon obnove u boljem statičkom stanju jer su ugrađeni najsuvremeniji materijali. No nakon obnove primjećeno je kako je dio rasvjete potrebno zamijeniti. Stavili smo 220 novih svjetiljki na mostu. Most je u ovom slučaju ima moderniju rasvjetu nego što je bila. Pa će se i više koristiti. Mogu se mijenjati boje, tako da ćemo sve bite događaje za Hrvatsku, svijet i Osijek i dalje moći simbolično obilježavati na našem pješačkom mostu. Eto. Ja vjerujem da svi dijelimo zadovoljstvo da jedan od simbola grada opet svijetli u ovom slučaju u našim bijelo-plavim bojama. Nova rasvjeta na Osječkom pješačkom mostu grad je koštala 168 tisuća eura, a radovi su uključivali zamjenu svjetiljki i elektroenergetskih instalacija. Prije točno godinu dana osječkim ulicama počeo operirati pauk. Glavna misija ponovno uspostavljene službe za premještanje vozila bila je uvesti reda na prometnicama te spriječiti bahato ponašanje vozača. No jesu li u tome uspjeli? Odgovor smo potražili u Unikomu i Osječane smo upitali što misle o svojem pauku. 1. rujna prošle godine na Osječke ulice po prvi puta izašao pauk i to nakon što 5 godina grad na Dravi nije imao nikakvu službu za premještanje vozila. U prvih 12 mjeseci rada rezultati su impresivni, kažu u Osječkom komunalnom poduzeću Unikom koje je preuzelo ovu dužnost. Do sada nekih 1005 vozila smo premjestili, 204 smo pokušali premjestiti i nekih 854 vozila su otišla prije nego što smo mi došli. Velika je brojka tih koji su otišli prije nego što smo mi došli, ali tu bih htio napomenuti da je dosta i prometno zadnjih godinu dana grad trenutno se izvode dosta, se saniraju ulice, tramvajska pruga se rekonstruira i nekako je to uzrok tome što zbog gužvi nismo stigli doći do tih vozila. Očekivano premještanje vozila vlasnika koji su samim parkiranjem na nedopušteno mjesto već pokazali da nisu pretjerano odgovorni, nerijetko kod njih izaziva i ljutnju. No iako je u početku bilo manjih incidenata, Osječani su se do sada već navikli na pauka. Možemo reći da smo iskreno mislili da će reakcije građana biti puno gore. Nekakav trend je da su se ljudi upristojili, unormalili. Posebice tu naši Osječani, evo do sada nismo imali niti jednu intervenciju MUP-a, nismo morali zvati policiju. Bilo je dosta intervencija, negdje otprilike oko 2000 sve ukupno
Tako da moram reći zaista da smo ja, a i dečki koji rade na Pauku, odnosno moji kolege, zadovoljni. U Pauk službi zaposleno je 6 osoba, 2 vozača, 2 radnika na dizalici i 2 administratora. Radi se o 2 smjene, a tu je i dežurstvo u slučaju da je za intervenciju hitnih službi ili neometano prometovanje javnog prijevoza potrebno žurno maknuti vozilo s prometnice. Unikomu kažu i kako su zadovoljni rezultatima koje je polučio Pauk, te kako će služba za premještanje vozila nastaviti s radom trajno. Sad kad dođe i tramvaj i počnem prometovati, bit će i tu prekršaja koji su nužni da se hitno odazovemo i da maknemo to vozilo, tako da ja vjerujem da su zadovoljni, odnosno mi kao tvrtka zadovoljni smo, znamo od početka što zapravo smo tu trebali raditi i što je cilj ovog svega, pa tako da imamo potporu od grada Osijeka za nastavak dalje. U Osječkom komunalnom poduzeću poručuje kako građani mogu i sami angažirati Pauka da premjesti njihovo vozilo u slučaju kvara, što će ih koštati 100 eura, ista cijena koju moraju platiti vlasnici nepropisno parkiranih vozila. A što na prvih godinu dana rada Pauk službe kažu građani Osijeka. Zadovoljni su što se uvodi reda na prometnicama, no ima i onih koji dalje upozoravaju na veliku boljku grada na Dravi. To je u redu, treba kažnjavati onoga ko se ne drži propise zakona, regule. Ali ima tu još puno problema u saobraćaju u Osijeku koje bi se trebalo riješiti. Parkiranje na cestu i tako dalje. Što Pauk slabo rješava. Ljudi rade prekršaj kak rade, a ne drže se zakona. Odvesti auto, zašto ne? Se tiče sadašnjeg vremena, mislite da će sada biti nekih promjena? Pa prvo bi trebalo riješiti mjesta parkinga. Mjesta da vi možete nekoga kažnjavati. Slabo ima, puno ima auta u gradu Osijeku, a malo ima mjesta parkinga. To bi trebalo riješiti. Jeste li vi ili neko vaš bližnji imao priliku da vam Pauk digne auto, odnese? Kako nisam imao. Platiš i vratiš auto i gotovo. Sve treba uzeti u obzir i to podržavam zato što vidite ima puno poginulih. To je, treba biti brutalno, ovo nije brutalnost, ovo je normalna stvar. Znači, treba sve pojačati. Treba biti reda, jer dosta ljudi ostavljaju automobile pa se ne možeš kraj tebe, pa moraš i dalje. A malo je sad jedan Pauk, jer te za ovakav grad ne. I ja sam za to da se Pauk koristi. Dakle, smatrate da ovo razdoblje u kojima nije bilo Pauka, da je bilo negativno za vozača? Da. Bilo je, na osnovu čega se mogao zaključiti. Da je on parkirao. Pogledajte tu gdje stoje automobili. No opet smatrate li da ima dovoljno parkirnih mjesta u gradu Osijeku? Nema dosta parkirnih mjesta, ali parkirna mjesta treba napraviti. Ima puno automobila, a prostori su iste veličine. U svakom slučaju, Pauk ostaje. Nesavjesni vozači neka pripaze, a ostalima preostaje nadati se kako će veliki problem nedostatka parkirališnih mjesta, a koji su samo dodatno povećali brojni radovi na osječkim prometnicama, biti uskoro riješen. Uz razne kulturne događaje koje su se sinoć odvijali u Osijeku, nije se zaboravilo ni na pjesnike. To je materijal i malo prije svega odavno smo nazivi su novih knjiga Gorana Rema, predstavljenih u kulturnoj instituciji 80-ih Osječkom kafiću Valentino. No, mi smo upadali u Johnnyjeve snimke uz sam rov oko šanka, dok je Zeko i ne naručivši išta stajao nasmiješen i bez vremena, ne padajući nikada, nikamo, ali u sred okvira. E sad, kakve veze s tom kontralicht slikom imaju sva ta pejzažna drvca transmisijom u papire, to nikome nije jasno. Goran Rem je u mirovini, ali je i dalje aktivan. Kroz svoju karijeru Rem je bio vezan uz neformalnu platformu Noise Kunsta, oblika medijskog izražavanja popularnog među mladima u kafiću Valentino. Tijekom godina postao je ugledni komentator, inovator i kroničar ove posebne kulture. Ove godine kafić Valentino slavi 40 godina rada, a Goran Rem i njegov tim dočekani su na poznatoj terasi, uz čvrst šanki i originalnu atmosferu koja pamti ljude, ideje i kreativnu buku koja je ovdje opstala. Ovo je ujedno prvi književni program u povijesti kafića. U sklopu književne osječke tribine Kosa 2024. Goran Rem predstavio je 2 nove knjige. Časopis Književna riječ donosi 149 Removih pjesama koje za temat To je materijal odabrao Sanjin Sorel, a izdavač Meandar Media istovremeno izbacio i posve novu Removu zbirku pjesama Malo prije svega odavno smo.
Remove pjesme počinju kao jezične provokacije, a završavaju kao osvojena i čitatelju ponuđena sloboda. Njegov pjesnički jezik odaje, prokazuje i otkriva osjećaje, ideje, stavove i točku promatranja subjektove ljubavi, njegovih nesagorjelih želja i postignuća u zavodljivoj ritmičko-melodijskoj strukturi, gdje se mimoilazi sve osim ritma autorske poetike. Uz autora na predstavljanju su sudjelovali Branko Čegec, urednik Meandra, Nedžad Ibrahimović, pogoravatelj izdanjima i Mirko Čurić, dopredsjednik DHK i predsjednik Ogranka. A samo Zeko, u okviru i odatle zavist na koju nit prostora ne zna odgovoriti, izuzev ekstremnim vrapcima, što ultimativno živžiču za takvu zategnutost i spremnost sprašiti svu tu prašinu u šum tisuću njemih zgužvanih propusta, ali samo na papiru, u okviru, uz Zeku, pak se nije ništa propustilo, papire i rečenice se tamo puni vitkom poezijom, indigom, koji je s indignacijom odbio zaboravi ti, naumisno. Nogometaši Osijeka nastavili su negativan rezultatski niz i nakon petog kola u derbiju s Hajdukom na Poljudu. Domaćin je bio bolji i pobjedio rezultatom 1:0, a Osijek je opet pokazao bezidejnu i napadački sterilnu igru, pa se nije ni moglo očekivati više od poraza. Novi problemi za trenera i momčad, ali prije svih za upravu kluba. NK Osijek ima najlošiji ulazak u jednu sezonu od kada je HNL-a. Samo jedan bod od mogućih 15 doista je za svaku kritiku, bez obzira što stalno trener bijelo-plavih ističe kako momčad zaslužuje više i kako nisu imali sreće. Igra koju su i pokazali u prvim kolima je nestala, igrači su izgubili samopouzdanje i što se vidi i na terenu. Osijek je izgubio od Hajduka sa 1:0, a domaćin koji nije pokazao ništa posebno mogao je i uvjerljivije slaviti da na vratima nije bio sjajni Osijekov dokapetan Marko Malenica. Nismo bili pravi, da je falilo dosta energije i da, evo, u 86. minuti smo imali prvi šut, to se ne smije događati, nismo bili opasni uopće po njihov gol, dali smo im malo previše da se razigraju, pogotovo u drugom poluvremenu i nažalost opet izgubili. Preslabo da bi se nešto napravilo Hajduku na Poljudu. Mislim da definitivno trebamo skupiti glave sad, rekuperirati se kad je ova stanka i krenuti pobjeđivati definitivno. Sigurno je da nisam sretan što smo nastavili seriju poraza koje nismo zaslužili. Naša momčad je ovdje došla u vrlo teškim okolnostima. Naravno, ne trebamo tražiti alibi za poraz, jer za to nije vrijeme. Ali nama sada slijedi 5 utakmica iza stanke u kojima moramo početi pobjeđivati i naše navijače učiniti ponosnima, jer oni to zaslužuju. Vidimo koliko nas prate i mi to osjetimo. Navijači prepoznaju naš trud. To je nevjerojatno. U protekla 2 mjeseca nismo napravili ono što smo zaslužili. Trener Osijeka tražio je razloge za lošu igru i poraz, jer kaže momčad je imala velikih problema uoči ove utakmice. U drugom smo dijelu bili malo kratki, ovo nije bila naša najbolja izvedba, ali bilo bi čudno i da je. Već nakon 10 minuta smo morali uvesti Jakupovića, koji nije imao ni jedan trening s nama, kao i Dantas, koji je jednom trenirao, pa ostali smo bez 2 važna igrača, Pušića i Jugovića. Jugović je iz ljubavi prema klubu igrao zadnjih 15 minuta, iako je cijeli tjedan bio bolestan. Dakle, nismo došli u najboljoj kondiciji. Osijek ima samo jedan bod nakon 5 kola, sada slijedi stanka u prvenstvu od 2 tjedna, a onda i derbi Začelja protiv Slaven Belupa. Problem je za klub što u stanci trener neće moći računati na dosta igrača, jer 10 njih idu u reprezentativna okupljanja. Dosta nas neće biti dok je ta pauza, ali mislim da i kad se vratimo, da i kad sezona ponovno krene, trebamo jednostavno skupiti glave i svi zajedno izvući sezonu. Naprosto sljedeću utakmicu protiv Slaven Belupa na Opus Areni Osijek mora, kako god znamo, doći do 3 boda. Ma da, definitivno, kao što si rekao, sljedeća utakmica, mislim, koji svaka utakmica za nas je
najveća sad trenutno i moramo se skupiti, ko što sam rekao, i pobijediti utakmicu. Teška je situacija u klubu, ali nezgodna za odluke ili rezove koji se po rezultatima moraju dogoditi. Osijek je svjesno ušao u projekt sa novim sportskim direktorom koji je odabrao svog novog trenera i mnogi ne vjeruju da će se uprava odlučiti na ikakve promjene do zimske stanke. No pitanje je može li Osijek gore od ovoga sada i može li se u nastavku prvenstva dovesti u još težu, da ne kažemo za klub, sramotnu situaciju. Mjesec židovske kulture u organizaciji Osječke židovske općine počinje danas u 20 sati u fojeu Hrvatskog narodnog kazališta koncertom sefardske glazbe, a programi će se održavati sve do 5. listopada. Sutra u gradskoj i sveučilišnoj knjižnici u 18 sati na rasporedu je izložba i predstavljanje projekta Koga smo zaboravili, nasljeđe Židova u našem gradu. A kakva nas vrijeme čeka početkom novog tjedna, pogledajmo u prognozi Kristijana Božarova. Novi će tjedan u Slavoniji i Baranji početi u sunčano vrijeme. Vjetar će biti slab, istočnih smjerova. Jutarnja temperatura će se kretati od 17 do 20, a najviša dnevna oko 35 stupnjeva. Ponedjeljak će u Osijeku i okolici biti sunčan. Puhat će slab vjetar, istočnih smjerova. Temperatura ujutro od 18 do 20, danju oko 35. Bioprognoza će biti povoljna. I utorak će biti pretežno sunčano i vruće. Vjetar slab, istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 17 do 20, a najviša dnevna od 34 do 36 stupnjeva. Srijeda također donosi pretežno sunčano i vruće vrijeme. Puhat će ponovno slab istočni i sjeveroistočni vjetar. Temperatura ujutro od 18 do 21, danju od 34 do 36 stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.